Bok, ja sam Andrija. Evo već godinu dana radim na svom prvom albumu koji se zove 3 metra od mora i 3 godine od tebe. 3 metra od mora i 3 godine od tebe. To je ispovjedni album. To je album koji sadrži vrlo intimne i iskrene tekstove i uvjeren sam da je on meni već promijenio život. Nadam se da ćete i vi pronaći u njemu nešto što će vas, ako ne promijeniti, barem oplemeniti. Sve pjesme za ovaj album nastale su u ovom studiju tijekom cijelonoćnih sessiona i jako sam zadovoljan s njima. Međutim, njima fali onaj završni touch, odnosno ona produkcija koja će ih prebaciti iz demo snimke u profesionalnu snimku. Gledaj, nisam to više ona ja, što znaš ga dobro. Zato trebam vašu pomoć. Vašu pomoć da isfinanciramo to do kraja i da dobijete album prvi na slušanje. Hvala vam i za najmanju pomoć, odnosno šerajte. Šerajte ovaj video i šerajte link na moju crowdfunding kampanju. Bit ću vam zahvalan.